Izbori su u Hrvatskoj pokradeni. To zna cijela Europa, to zna Hrvatska. I svi se prave mutavi. Je li ijedan političar na političkoj sceni govorio o krađi na izborima parlamentarnim? Pa ako nisu pokradeni, kako to nikome nije čudno da Šeksov nečak tiska glasački listiće? Kako to nikome nije čudno da se jedino u Hrvatskoj ne potpisujete kad primite glasački listić? Kako to da nikome nije čudno da glasačke kutije ne samo da nisu prozirne, nego su kartonske, nisu numerirane i nakon izbora mi smo dobili fotografije iz raznih kvartova u Hrvatskoj gdje su se na smetlištima fotografirale glasačke kutije. Izbori su pokradeni. Mi i tu poruku šaljemo hrvatskim građanima da znaju, jer vlasti koji kradu vlastiti narod, iz džepa im vade novce, kradu i izbore. To je dokazano. Ali ne mogu oni toliko krasti i toliko biti gramzivi, oholi i činiti zlo hrvatskom narodu, toliko ćemo mi biti ustrajni i doći do cilja koji se zove urediti Hrvatsku.